Maštala sam o tome da kada odem na odmor da ostanem koliko mi je to potrebno i evo ostvarilo mi se to. Često odlazim u Crnu Goru i provedem baš onoliko vremena koliko ja to želim jer je moj posao sa mnom i radim gdje god da odem. U Crnoj Gori sam upoznala mnoge divne ljude i zanimljivo mi je ono što kažu da su Crnogorci lijeni ljudi, da neće da rade. Ja nešto drugo primjećujem što mi se mnogo sviđa. Oni samo traže način kako bi imali više slobodnog vremena za porodicu, za uživanje. Pa šta, zar mi to u Bosni ne želimo? Zar to ne žele svi ljudi na ovom svijetu? Zar ne bi svi željeli imati takav način života? Ja bih i ja to živim. Ako to znači da sam lijena, ja ove mogućnosti ne bih mijenjala ni za što na svijetu. Ako i ti želiš kroz posao da promijeniš način života i više slobodnog vremena, piši mi, pokazat ću ti kako sam ja to napravila.